Velebna zgrada umirovljeničkog doma izgrađenog uglavnom međunarodnim donacijama. Za istim stolom pokretaš svega biskup banjalučki Franjo Komarica, Milorad Dodik i Dragan Primorac. Ispred njih maketa nove crkve Svetog Ante Padovanskog za koju se danas sakupljao novac. Radostan sam i Bogu zahvalan i svakome od vas zahvalan i od srca čestitam što ste svojom nazočnošću pokazali ko ste i što ste, da ste se odlučili ići naprijed, graditi bolju budućnost svima nama i onima koji će iza nas doći. Hrvatska vlada donirala je 1 milijun eura za izgradnju doma, a danas i 1 milijun kuna za crkvu. Za obnovu katoličke crkve 1 milijun konvertibilnih maraka izdvojila je i vlada Republike Srpske. Mislimo da je to značajan impuls da se završi crkva koja je porušena u ratu, a prije svega imajući u vidu činjenicu da je ovdje boravio Sveti Otac i da to ima posebnu sada dimenziju. Ipak, unatoč obećanjima, donatorsku su konferenciju zaobišli brojni uglednici iz Hrvatske. Boksač Anto Josipović kaže da je upravo ekonomska pomoć ključna za povratak Hrvata. Nova radna mjesta vratit će ljude jer sigurnosni problemi više ne postoje. A kad Europa dođe, ja mislim da će se to već pomalo postati nebitno ko je šta, ko je gdje i kako mi ćemo svoju vjeru njegovati u kućama, a što više raditi. Hoće li se izgradnjom ove porušene katoličke crkve izgraditi suživot u Republici Srpskoj? Današnja svečanost dobar je znak, no ostaje činjenica da se Hrvati ne vraćaju na svoja ognjišta. Od predratnih 120.000 Hrvata u Banjalučkoj biskupiji danas ih živi nešto manje od 10.000. Za Dnevnik Nove TV iz Banja Luke, Andrija Jarak.